Otvoreni prostori, takozvani open space, vrlo su popularni u uređenju interijera u posljednje vrijeme. Upravo takvi prostori daju mogućnost unošenja novih elemenata u interijer. Jedan od takvih elemenata svakako je kuhinjski otok. Kuhinjski otok kao centralno mjesto u kuhinji sve je popularniji. Radi se o jednom multifunkcionalnom elementu u kojem možete skladištiti stvari, za koji možete kuhati, prati posuđe i koji može biti jedan dodatni prostor za druženje sa obitelji i prijateljima. Upravo druženje s obitelji i prijateljima zahtjeva sjedeća mjesta. Kako su otoci često viši od klasičnih stolova, za njih trebaju barske stolice. Međutim, kod njihovog odabira trebate paziti na sljedeće stvari. Ono što je jako bitno kod kupnje barskih stolaca je da obratite pozornost na visinu samog kuhinjskog otoka. Obično se radi o nekakvoj visini od 90 do 105 cm, tako da je jako bitno da ostavite jedan slobodni prostor između sjedišta vašeg barskog stolca i samog pulta kuhinjskog otoka. Preporučuje se da taj slobodni prostor bude između 30 i 40 cm. Ako birate barske stolice s podesivim sjedištem, nećete imati problema. Međutim, ako vam se sviđaju one koje nemaju tu mogućnost, tada će vam iskusni reći da najprije kupite stolice, pa visinu otoka prilagođavate njima. Kod odabira barskih stolaca pazimo na njihovu estetiku, odnosno da se barski stolci uklope u zadani prostor. Pazimo na funkcionalnost i udobnost samih barskih stolaca. Svakako bi preporučila barske stolce koji imaju nešto viši naslon, odnosno malo dublje sjedište. Sjedište obično je nekakvih 40 cm i takvi stolci su u pravilu mnogo udobniji za sjedenje. Kod kupnje barskih stolica svakako pazite da one budu izrađene od kvalitetnih čvrstih materijala i presvučene tkaninom koja je izdržljiva, te laka za čišćenje i održavanje. Oni koji raspolažu s više mjesta u domu svakako će uz otok imati blagovaonski stol. Zasebne blagovaonice u današnjim domovima su rijetkost. Ako je mjesto za blagovanje dio otvorenog prostora, odnosno ako je povezano sa kuhinjom, onda je veoma važno povezati ta dva prostora u jednu cjelinu. To možemo uraditi tako što ćemo koristiti slične linije, boje, forme i teksture. Svakako bi savjetovala u kuhinji, ako imate barske stolce, da ih zadržite u jednoj boji. Dok smo se tu malo poigrali pa smo ubacili stolce u dvije različite boje i na takav način dobili jedan prostor koji je pun ritma, ali opet dobro izbalansiran i harmoničan. A upravo takvi prostori su oni u kojima je najugodnije boraviti.